Pa ja sam sad detaljno pročitao ovo izvješće. Ono što je za mene bila novost je da je praktički na razini USKOK-a ovaj predmet o kojem govorimo, govorimo o predmetu software, na neki način bio zaključen mjesecima prije nego što je gospođa Šipek postala državna odvjetnica. Dakle, to je za mene bila velika novost. Očito je dobro da je taj nadzor proveden, prema tome, ako je u tom nadzoru sve utvrđeno ovako kako je danas objavljeno ovo priopćenje, ne vidi nikakav problem. Dakle, vladajuća većina će sutra podržati izvješće državne odvjetnice za 2020. godinu, a isto tako će odbiti bilo kakvu inicijativu oporbe u tom smislu. Ali sve u svemu, proteklih tjedana bilo jako puno kontradiktornih izjava. Kako ste vi sve to skupa doživjeli i kako mislite da doživljavaju građani kada je riječ o povjerenju u pravosuđe? Što se tiče izjava, rekao bih da su neke od njih bile nespretne. Jedno od naših stavova o mišljenju koje je vlada dala na rad državnog odvjetništva je da državno odvjetništvo mora puno više, redovitije komunicirati sa javnošću o brojnim temama s kojima se bavi. Moj dojam od početka, ne samo kad je gospođa Šipek tu, nego inače godinama, da je neka medijska politika državnog odvjetništva prezatvorena. I onda najčešće pitanja o njihovom radu dolaze onima koji s tim nemaju veze, recimo izvršne vlasti, političarima i tako dalje. Onda se možda i u nedostatku komunikacije, pa sukladno tome i iskustvu u medijskoj komunikaciji događaju nespretnosti. No, ako je substanca ovako kako je, ako je činjenično točna, onda ja tu ne vidim nikakav problem. Bili naravno politički napor opozicije, predsjednika i drugih aktera da na tome nastoje nešto kritizirati vladu, vladajuću većinu, ali to je već sam dio politike koja se zove sport. Znate, kad su oporbi niste najsretniji, kad je ova vlada 8 godina će biti na vlasti, onda su ovi svi drugi jako frustrirani, ta eksplozija frustracije puca po svim temama, je li to COVID, je li to pravosuđe, je li to, ne znam, nabava višenamjenskih borbenih aviona, je li to rad BDP-a, je li to Schengen, je li to euro, ili Pelješki most, što god mi dobro napravili, oni će reći da nešto nije. Mislite dakle da se i DORH i USKOK trebaju više otvoriti? Apsolutno. To sam rekao nekoliko puta. Za mene jedino pravo pitanje koje se tiče DORH-a i koje je 100 puta važnije od ove teme je pitanje terorizma, pitanje napada na Banske dvore prošle godine. Sad imamo ponovno pokušaje koji idu za vrlo jasnu destabilizaciju vlasti, pozivaju praktički na linč. To su teme koje su puno ozbiljnije kojima bi DORH trebao puno više pozornosti posvetiti od ovoga, jel neko nešto precizno ili neprecizno, neko ne precizno. To je sitnica ovog. Kad smo kod toga, vi ste na listi Most Wanted, kako gledate na cijelu tu stranicu i što se poduzima po tom pitanju? Pa ja mislim da nadležna tijela radi, samo što to radi. Ako živimo u svijetu gdje su ljudi nervozni, COVID traje jako dugo, dolazi do što spontane, što orkestrirane polarizacije, dolazi do, ne znam, neke čudnovate kombinacije različitih aktera, koje ponovično, to vam dokazuju svi ovi saborski zastupnici koji su prije 10-15 dana bili na trgu, gdje je vaš kolega koji stoji tu pored vas napadnu, koji su išli prosvjedovati protiv testiranja. Dakle, mi uči, bric, kratki, 0-3 sekunde, patice u nos, koja škaplje, koja možda nije idealna, ali sigurno nije nešto što bilo ko ne bi mogao preživjeti bez većih poteškoća.